Gorski Kotar uz prirodne znamenitosti obiluje i bogatim kulturno-povijesnim nasljeđem koje privlači brojne goste te im nudi jednu posebnu kulturno-turističku rutu. U Gorskom Kotaru ima još krasnih lokaliteta od manastira Gomirje koji je također u projektu, od kaštela Zrinskih u Čabru. Isto tako smo uredili u Staroj Sušici uz kaštel u Staroj Sušici naš centar za poljoprivredu, nalazi se centar za velike zvijeri, vuka, risa i medvjeda, ono što jedino živi u Europi ovdje u Gorskom Kotaru. Ovim se projektima bogata kulturna baština koju Primorsko-goranska županija ima potpuno stavlja u funkciju turizma. Da ponuda bude što bolja i što veća, i to je misija Primorsko-goranske županije, tako da svaki kuta Gorskog Kotara ima nešto od sportske ili turističke infrastrukture. Kašteli su se obnavljali iz fondova Europske unije u vrijednosti 60 milijuna kuna, čime se Primorsko-goranska županija našla u samom vrhu korištenja europskih sredstava. Projekt Centra za velike zvijeri u Staroj Sušici je financiran europskim sredstvima u visini 5 milijuna kuna, tako da na najbolji način koristimo novac Europe u tradiciji zapravo našeg života na ovim područjima. Centar za posjetitelje o velikim zvijerima zamišljen je kao prostor koji će na inovativan i zanimljiv način približiti posjetiteljima specifičnosti i vrijednosti očuvanog goranskog kraja u kojem obitavaju medvjed, vuk i ris. Sve što Gorski Kotar ima nastojimo zaštititi i prezentirati. Kako bi svojim gostima ponudili ono najbolje iz prirode što Gorski Kotar nudi, obnavlja se objekt za preradu voća u Staroj Sušici. U objektu će biti uređeno i nabavljena oprema za punjenje i preradu soka, 150 litara na sat, kapaciteta sušara 20 metara kvadratnih, destilerija te punjonica meda. Ove godine u planu sa Riječkim veloučilištem sadnja ljekovitog bilja u pokusne svrhe za edukaciju studenata i redovno održavanje nasada maline, aronije i autohtonih sorti krušaka i jabuka.